Pozdrav svima! U prošlom videu pokazao sam jedno svemirovo mjerenje, točnije mjerenje životne energije koju svemir posjeduje zahvaljujući izloženosti energiji bosanskih piramida. A u ovom videu pokazat ću vam kako svemir interpretira rezultate svojih mjerenja. Odmah da napomenem, u isječcima koji slijede, većini ljudi činit će se sasvim ispravnim to o čemu govori. Možda će ga neki doživjeti vrlo pametnim. I upravo tu je najveća zamka i opasnost nesvakidašnjih tema o kojima svemir govori. Naime, većina ljudi, neću pogriješiti ako kažem 90% njih i više, pojma nemaju o temi o kojoj se govori. Njima je to samo zanimljivo slušati. A još veća opasnost je svemirovo neznanje o temi o kojoj govori. Naime, tek nedavno saznajem da svemir nema nikakvo formalno predznanje o stvarima o kojima propovijeda. Ni iz elektrotehnike, ni iz medicine, a vjerovali ili ne, ni iz povijesti, ni iz geologije, ni iz arheologije. Na njegovim stranicama stoji da je on stručno formalno obrazovanje stekao na Fakultetu političkih znanosti i na Ekonomskom fakultetu, a otkako sam ga počeo kritički slušati, saznajem i da su ostale nejasne okolnosti oko njegovog doktorata na temu civilizacija Maja. Naime, tjednik Dani piše kako svemirov mentor nije stručan za civilizaciju Maja, a sam svemir nema nikakvo formalno obrazovanje iz ove oblasti. No da ne širim temu, koga zanima više o tome, neka klikne na link na spomenuti članak kojeg ću ostaviti u opisu ovog videa. Međutim, ovaj jedan kraći uvod je bio potreban da objasnim što se krije, što stoji u podlozi svemirovih fantastičnih viđenja u prirodi, interpretacija i povezivanja stvari na samo njemu smislen način. Pa pogledajmo svemirovu ekspertizu u određivanju lokacije za relaksaciju, meditaciju, ceremonije i sl. Ja sam dr. Semir Osmanagić. Ovo su rezultati koji nam pokazuju naši naučni instrumenti. Naime, čovjek u stanju dubokog sna je negdje na 1 do 2 Hz. Vrijednosti koje su najpogodnije, recimo za meditaciju, od 4 do 8 Hz. Dakle, mi ih ovdje imamo čak i ispod toga, što znači da je ovo jedan idealan prostor za opuštanje, međutim ljudi koji posjećuju park znaju da je riječ o takvom prostoru. Vidjet ćemo kakve su na vrijednosti unutra. Ovdje ima nešto malo više aktivnosti, ovdje imamo skalu od 0 do 20 Hz, što znači da je bilo dobro područje i za određene opuštajuće aktivnosti, ali također za neke ceremonije u budnom stanju. Dakle, to su frekvencije koje jako dobro odgovaraju takvim aktivnostima. Frekvencija infrazvuka, ako je što niža, to više prija organizmu. Naime, ako su frekvencije recimo od 4 do 8 Hz, to su idealne frekvencije koje nas vode u takozvano teta stanje, to je stanje između sna i duboke meditacije. Ove su frekvencije od 0 do 26. Ovdje je suprotno, ove su aktivnosti posebne tako da nam taj infrazvuk skače do 40 Hz, od 0 do 40 i većinu vremena je aktivno, što znači da je ovo izuzetno aktivno područje, izuzetno blagotvorno. Drugim riječima, kogod je ovo koristi u dalekoj prošlosti, čini se da su imali odličan izbor za svoje ceremonije, procese, okupljanja. Dakle, vrlo živo mjesto, dakle mjesto okupljanja zajednica. Dakle, ako ste se zapitali što je tu neobično, sada ću vam pojasniti. To što je frekvencija jednog dijela spektra, zvučnih i moždanih valova ista, samo laika, odnosno samo osobu koja pojma nema ili zna premalo o prirodi zvučnih i moždanih valova, a takvih je većina, ne zato što su glupi, da me ne shvatite krivo, ljudi se bave drugim stvarima u životu. Dakle, samo laika može navesti na pomisao da je jedno preduvjet ili da pogoduje drugome. Dakle, zvuk je mehaničke prirode.
i njegova frekvencija nema nikakve veze s frekvencijom moždanih valova koji su električne prirode i rezultat su sveukupnosti aktivnosti mozga. Moždani valovi mogu biti najviših frekvencija pri najnižim zvučnim, odnosno infrazvučnim frekvencijama. Na primjer, ako obavljamo neku misaonu aktivnost u prirodi, elektroencefalograf bilježit će moždane valove visokih frekvencija, takozvane gama valove, a izloženi smo najnižim zvučnim, odnosno infrazvučnim frekvencijama, što je u suprotnosti s onim što svemir govori. I obrnuto, moždani valovi mogu biti najnižih frekvencija pri višim zvučnim frekvencijama. Na primjer, ako se relaksiramo uz glazbu, elektroencefalograf bilježit će moždane valove niskih frekvencija, takozvane alfa, teta ili čak delta valove ako smo zaspali, a izloženi smo visokim zvučnim frekvencijama od nekoliko stotina pa i više od 10 kHz, što su frekvencije zvuka, što je također u suprotnosti s onim o čemu svemir govori. Ako je nekome ovo još uvijek nejasno, ništa čudno, jer za razumijevanje jedne ovakve specifične teme ipak je potrebno neko predznanje, ali evo u nadi da ću još bolje razjasniti, uzmimo umjesto zvuka za primjer svjetlo. Svi smo bili u diskoteci izloženi svjetlosnim efektima, pa tako i stroboskopu, koji proizvodi tek nekoliko bljeskova u sekundi. Dakle, riječ je o niskoj frekvenciji koja u slučaju moždanih valova odgovara dubokoj relaksiranosti, pa čak i snu. Svima je jasno da takvi bljeskovi nikoga neće relaksirati, već iritirati. Tako da što više svemira kritički slušam, sve više me podsjeća na osobu koja nije stručna u onome o čemu govori, pa rezultate mjerenja tumači na proizvoljan i pogrešan način, a to je upravo karakteristika pseudoznanosti. Pa mi postaje jasnije zbog čega ga struka i kritičari nazivaju pseudoznanstvenikom. I pitam se, može li se onda takvoj osobi vjerovati ne samo po pitanju piramida i fenomena koje tamo bilježi, nego po pitanju bilo čega? Čini mi se da ne može. No to je samo moj osobni trenutni doživljaj. Ali isto tako mi se čini da je i svemir toga svjestan, pa nedostatak svoje stručnosti kompenzira isticanjem svojih titula kako bi stekao povjerenje kod slušatelja i isticanjem da u svom radu koristi znanstvenu metodologiju i objektivna mjerenja, a nerijetko i zloupotrebljavajući autoritete drugih. Kazati da je John Oxford dokazao njegove tvrdnje o negativnim ionima tipičan je primjer zloupotrebe, no to sam objasnio u prvom videu. Ipak ne isključuje mogućnost da sam ja u krivu, da u visokom zaista postoje najveće i najstarije ljudskom rukom izgrađene piramide, da ima lijek protiv korone i vodu s kojom kada se umiješ sve bolesti nestaju. Zato me zanima što vi mislite o svemu ovome. Do sljedeće anomalije koju sam primijetio, srdačan pozdrav.